Prvi put sam pročitala No Sleep priču kad sam bila brucošica na fakultetu. Jedne večeri ležala sam u krevetu, surfala internetom i odlučila da se želim prestrašiti. Internet je dom mnogim čudnim stvarima, kao što mnogi od vas vjerojatno znaju, i te noći sam ih pronašla nekoliko. Ali ništa me nije više zaintrigiralo od ove zajednice. Godinama čitam vaša iskustva i osjećam neobičnu katarzu, jer sam i ja upoznala strah. Nikada nisam bila u ukletoj kući, niti sam ikad uhvatila trag nečeg paranormalnog. Čak nisam ni sigurna vjerujem li u takve stvari. Ali ni jedan demon, čudovište ili osvetnički duh iz pakla ne može mi reći više nego što već znam. Zlo hoda među nama. Više sam ga nego samo ugledala. Gledala sam ga ravno u oči. Zato vas molim, iako nisam talentirana spisateljica poput mnogih od vas, udovoljite vjernoj članici No Sleep zajednice. Nikada ovdje nisam objavila ništa i vjerojatno nikada više ni neću. Moj život do sada bio je neupadljiv i neprimjetan u svakom pogledu, osim jedne priče. Doista, pogled u moj dnevnik otkrio bi samo ovu jednu mrlju na tapiseriji, inače ispunjenoj dobrim danima. Ali vi, prijatelji moji, trebali biste bolje znati od drugih. Jedan loš dan može donijeti cijeli život besanih noći. Kad sam bila dijete, zapravo mlada tineđerica, često sam provodila subotnje večeri čuvajući svoju braću. Kao najstarija od troje, preuzela sam tu odgovornost bez plaće i bez riječi zahvale. Jednostavno se to od mene očekivalo. To je bio moj doprinos obitelji. Čuvala sam ih često jer, moji roditelji su to trebali. Imali su bračnih problema u prošlosti, a njihov im je savjetnik rekao da bi trebali ići na tjedne izlaske. Znate, oživjeti magiju, ponovo zapaliti plamen. Sve te lijepe stvari. Da, bilo je loše ostati bez subotnje večeri, ali nije bilo tako teško. Moji roditelji su bili sretniji nego što su bili godinama i oboje su iskreno izgledali uzbuđeno zbog svojih izlazaka svake subote. Naravno, radije bih radila nešto drugo, ali vidjela sam kako su moj stric i teta prošli kroz gadnu rastavu prije nekoliko godina i očajnički sam željela da moji roditelji ostanu zajedno. Tako sam te noći 3. prosinca 2006. stajala na otvorenim vratima našeg osamljenog doma u Koloradu, mašući zbogom dok su se moji roditelji povlačili niz ledeni prilaz. Vozite pažljivo! Doviknula sam. Para mi je izlazila iz usta. Ne znam jesu li me čuli ili ne. Zamotala sam ruke oko torza kao odgovor na hladni planinski zrak i zabavljala se nekoliko trenutaka tako što sam silovito izdahnula i gledala kako mi dah nestaje u ništa. A oko mene doista nije bilo ničega. Ni auta, ni stvorenja na vidiku. Nije prošlo dugo prije nego što mi je dosadilo, pa sam se vratila u toplu kuću s nosom koji je trnuo od hladnoće. Georgie i Kate večerali su za kuhinskim stolom. Dok sam ih promatrala, nisam se mogla oteti dojmu da sam jedino dijete. Georgie, 3 godine mlađi od mene, bio je teško autističan i pričljiv otprilike koliko i vreća krumpira. Govorio je samo kad bi nešto stvarno želio, i to najjednostavnijim riječima. Mlijeko i sendvič. Bila je šifra za sendvič s maslacem od kikirikija i džemom, bez korice koju je upravo proždirao. Kate je, pak, još uvijek bila mala, vesela beba, tek nešto mlađa od 2 godine. Razlika od 9 godina između njih bila je očita,
ali moji roditelji do danas se kunu da Kate nije bila nesreća. No, da se vratim na priču. Djeca su završila večeru, a ja sam ih pripremila za večernju zabavu. Georgia u njegovoj sobi s PlayStationom 2, što je tada bila legendarna stvar, a Kate u njezinom krevetiću, ispred ulice Sezam. Sama sam se smjestila uz kamin u podrumu, prigušila svjetla i sklupčala se s knjigom u svjetlost našeg božićnog drvca. Bože, to je bila tako lijepa kuća. Ne prođe ni dan da mi ne nedostaje. Čitala sam, potpuno zadovoljna, gotovo sat vremena. Noć je već pala i soba je postala topla. Počela sam tonuti u san kad sam čula Georgijeve teške korake kako silaze niz stepenice. Sjela sam uspravno i pogledala ga dok je teturao u sobu. Ne kucaj više, rekao je, namrštivši se od ljutnje. Odmahnula sam glavom. Nisam ja kucala, rekla sam. Je li netko na vratima? Georgi me samo prazno gledao. Georgi, rekla sam, jasnije ovaj put. Je li netko kucao na vrata? Ne kucaj više, ponovio je. Kucanje na prozor. Kucanje na prozor. Ustala sam, sada potpuno budna. Georgi, je li netko kucao na tvoj prozor? Ne više, odgovorio je jednostavno. Stajala sam u tišini nekoliko trenutaka, ne znajući što činiti. Vjerojatno je samo netko od mojih prijatelja koji se šali, pomislila sam, ali biti sama u tolikoj kući te lako uznemiri. Moj je počeo brzo prolaziti kroz situaciju. Bila sam 13-godišnja djevojka u lijepoj kući na brdovitim obroncima planinskog gradića u Koloradu. Ulice su bile okružene drvećem, a nije bilo kuća u krugu od pola kilometra od naše. Naša cesta jedva imala prometa, a policijska stanica bila je dobrih 15 minuta udaljena. Možda su to moji prijatelji, mislila sam. Ali što ako nisu? Dođi sa mnom, rekla sam Georgiju. Ruka mi je lagano drhtala dok sam okretala kvaku i bacila pogled prema stubištu. Gore je bilo mračno. Jedino svjetlo dolazio iz Kejtine sobe. Kate. Potrčala sam u stepenice do njezine sobe gdje je sretno sjedila u svom krevetiću, cvrkutajući od veselja dok se Elmo igrao svojim bojicama. S olakšanjem sam izdahnula, ali srce mi je i dalje lupalo u grudima. Ovo je glupo, rekla sam sebi. Budi hrabra. Krenula sam niz hodnik prema Georgijevoj sobi i stala nesigurno na vratima. Duboko sam udahnula i lagano gurnula vrata, posegnuvši za prekidačem svjetla, ali sam se predomislila. Ako je ovo najgori mogući scenarij, ne bih htjela da naš misteriozni uljes zna gdje sam u kući. Jedino svjetlo u sobi dolazilo je sa smrznutog ekrana Star Wars igre. Poslušala sam na trenutak, ali nisam čula ništa. Počela sam sumnjati da je Georgi možda samo zamislio kucanje. Pomalo iscrpljeno, prišla sam prozoru i podigla roletu kako bih otkrila. Ništa. Samo prizor svježe napadalog snijega i tihe, puste ceste. Gledala sam mirnu noć, osjećajući olakšanje, dok su se velike pahulje nježno spuštale na tlo, a moj pogled pratio je pojedinačni kristal, sve do otisaka stopala ispod samog prozora. Isprva ih nisam registrirala, samo sam zurila, očarana dubokim otiscima u snijegu. Cipele, muške cipele. Nitko od mojih prijatelja nije nosio tako veliki broj, u to sam bila sigurna. Pratila sam ih natrag, od prozora do staze, odakle je očito došao uljez. Ali kamo su vodile?
Noć je bila svjetla, mjesec je ponosno sjao između oblaka. Pratila sam korake preko dvorišta, ali kad su prošli iza velikog bora, nestali su. Srce mi je skočilo u grlo. Tko god da je hodao iza tog drveta, još je bio tamo. U panici sam brzo ustuknula od prozora. Georgi, osjetivši moj strah, počeo je cviljeti. Ne, šš. Promrmljala sam, očajnički ga pokušavajući utišati. Isključila sam televizor i povela Georgija iz sobe. Brzo sam izvukla Katie iz njezinog krevetića, ugasila i njezin televizor, te je nosila niz stepenice u mrak. Ne vidim, rekao je Georgi, a Kate je počela plakati. Brzo sam je utišala dok smo se spuštali. Kad smo stigli u podrumsku sobu, isključila sam božićno drvce, pa je jedino svjetlo u sobi dolazilo iz tinjajućih žeravica umiruće vatre. Posjela sam Georgija na kauč i smjestila Katie u njegove ruke. Sjedni ovdje, rekla sam, gledajući ga u oči. Ne miči se, razumiješ li, ni makac. Moram pozvati policiju. Nazvala bih roditelje, ali ovo je bilo prije 15 godina i nisu imali mobitele. Tako sam se brzo i tiho popela stubama, na prstima prišla telefonu koji je visio na zidu u našem dnevnom boravku. Podigla sam slušalicu i okrenula 112, ali nisam čula ništa. Tišina. Spustila sam slušalicu na postolje i opet je podignula. Opet ništa. Mislim da sam tada počela plakati. Nisam si mogla pomoći. Bila sam prestravljena. Pokušala sam se smiriti, uvjeravajući se da je oluja možda prekinula telefonsku liniju. Ali nije bilo oluje. Snijeg je padao, da, ali nije bilo ni daška vjetra. Ništa što bi moglo prekinuti liniju našeg telefona. Sramežljivo sam ušla u Katinu sobu i provjerila kroz prozor. Prvi pogled bio je, naravno, prema drvetu, gdje su otisci stali. Ali sada su se nastavili. Dok sam vodila svog brata i sestru dolje, tko god da je bio iza stabla, pomaknuo se. Pratila sam korake preko smrznutog dvorišta do muškarca, koji je stajao blizu prilaza. Gledao je ravno u mene. Dah mi je stao. Bila sam ukočena. Ovo nije bio jedan od mojih prijatelja. Nikada prije nisam vidjela ovog čovjeka, ali on je gledao u mene jezivom prazninom u očima. Nosio je crnu dolčevitu i crne hlače, usamljeni tamni obris na bijelom pokrivaču snijega. Moj pogled nije se odvajao od njega, ani njegov od mene. Stajali smo nepomično, tiho se promatrajući, što se činilo kao vječnost. Srce mi je lupalo u grudima, a osjećala sam i mučninu. Po prvi put, gledajući tog čovjeka iz daljine, počela sam razmišljati o mogućnosti vlastite smrti. Pomislila sam na bratovog strica, koji je poginuo u nesreći s 11 godina. Zauvijek 11. Nikad ne odrasti. Zauvijek zamrznut u sjećanjima onih koji su ga poznavali kao duša vječne mladosti. Na ovu pomisao suze su opet slobodno potekle. Molim te, nemoj nas povrijediti. Prošaptala sam kroz jecaje. Znala sam da me ne može čuti, ali nisam si mogla pomoći. Na kraju je prekinuo kontakt očima sa mnom i pogledao prema nebu, prema lagano padajućem snijegu. Nešto je govorio, ali što? Nisam mogla čuti. Promatrala sam, očarana, kako vadi šaku tamnog praha iz džepa, a zatim, još uvijek gledajući prema gore, još uvijek mrmljajući sebi u bradu, bacio je tu tvar pred svoje noge. Očajnički sam željela pobjeći, odvesti svoju braću,
ali pomislila sam da bi bilo suludo pustiti ovog čovjeka iz vida. Ne, bolje je držati ga na oku. Kuća je još uvijek bila zaključana. Imala sam prednost, osjećala sam. Osim toga, nisam se mogla natjerati da skrenem pogled s tog čudnog rituala koji se odvijao pred mojim očima. Čovjek je skinuo svoj džemper i nehajno ga bacio na tlo iza sebe. Više nije gledao prema nebu, ali njegove usne nastavile su se micati. Usredotočila sam se na njegova usta, pokušavajući bezuspješno pročitati njegove riječi, kad sam vidjela kako nešto svjetluca na mjesečini. Bio je to nož, duga, hladna oštrica, koju je izvadio iz džepa. Već je imala tamne mrlje. Od čega? Pokrila sam usta da priušim vrisak, dok je čovjek, još uvijek mrmljajući sebi, povukao oštricu u svoj blijedi, natečeni trbuh. Tanka crvena crta pojavila se duž njegovog trbuha, a krv najdublje nijanse počela je curiti iz rane. Mlazovi su se slijevali niz njegov trbuh i nespretno padali na tamni prah pod njegovim nogama. Na to je čovjek opet pogledao prema nebu, licem iskrivljenim u jeziv osmijeh. Grcao je od plača, a sluz mu je slobodno curila iz nosa. Ali izgledao je sretan, više nego sretan, ushićen. Osjetila sam kako mi se želudac okreće od gađenja. Taj čovjek bio je u ekstazi. Gledala sam, gotovo začarana ovim bizarnim prizorom, kad se njegovo lice odjednom promijenilo. Pogledao je izravno u mene, a oči su mu izgledale pomahnitalo. Još uvijek, držeći nož, počeo je trčati ravno prema mom prozoru. Pogledala sam oružje s kojim je taj čovjek mahao i instinktivno pobjegla iz sobe. Zalupila sam vrata za sobom i bila na pola puta niz stepenice kad sam čula kako se prozor razbija. Čovjek je vrisnuo, glasno, u bolovima, dok sam stigla do podruma. Zaključala sam vrata iza sebe i potrčala prema Georgiju i Kate. Neće više biti vriska, molio je Georgi. Ne, nema više vriska. Tiho sam se složila, mazeći mu kosu u pokušaju da ga smirim. Kate je, s druge strane, izgledala sretno kao školjka. Napeto sam slušala. Je li u kući? Još uvijek sam se nadala, naivno, da se ozlijedio na staklu i povukao, ili da je možda oslabio zbog samoranjavanja. Napokon, čula sam suptilan, ali nepogrešiv zvuk koraka iznad nas. Bio je unutar kuće i po zvuku pokušavao je biti tih. Tiho sam odvela Georgija i Kate u spremište i zatvorila vrata za nama, pazeći da kvaku pomaknem što tiše. Ostali smo tamo oko 5 minuta, slušajući kako strop prijeteći škripi iznad nas. Tada sam shvatila, ne znam zašto mi je trebalo toliko dugo, da nismo zarobljeni. Imali smo izlaz. Vidjela sam u mislima prozor u kupaonici niz hodnik, jedini izlaz našeg podruma prema vanjskom svijetu. Gotovo kao po naredbi, frustrirani vrisak odjeknuo je odozgo, a zatim silovit udarac. Srušio je nešto, možda stalak za kapute ili ormar. Ovdje je! Čovjek je histerično vrištao. Kako se osuđuješ skrivati od njega? Do dan danas ne znam o kome je govorio, ali u tom trenutku, kada sam ga čula kako počinje silaziti niz stepenice, napravila sam svoj potez. Držeći Kate u jednoj ruci i vodeći Georgija drugom, krenuli smo niz hodnik. Kad smo stigli do kupaonice, zurila sam u prozor blizu stropa. Bio je uski, ali mogli smo proći. Otvorila sam prozor, stala na WC školjku i nježno stavila Kate u plitki prozorski okvir. Zatim sam sišla i rekla Georgiju da se popne. Odvratno, ne želim stajati na WC-u.
rekao je, posramljeno. Čula sam čovjeka kako se muči s zaključanom kvakom na dnu stepenica. Vrijeme nam je isticalo. Nisam ponosna na ono što sam sljedeće učinila, ali to je bio jedini način da Georgie surađuje. Ošamarila sam brata po licu i zgrabila ga za majicu s obje ruke. Georgie, stani na prokleti WC! Zarežala sam na njega, prvi put u životu. Počeo je plakati od boli i iznenađenja, ali ipak je stao na WC školjku. Popni se kroz prozor! Naredila sam mu oštro i dok je hvatao rup, upotrijebila sam svu snagu da ga pogurnem gore. Jednom je skoro skliznuo nazad. Skoro, ali bio je jači nego što sam mislila i uspio se ponovo popeti. Kad su oboje bili sigurni u prozorskom okviru, i ja sam se popela na WC i uhvatila za rup prozora. Dok sam se izvlačila van, čula sam strašan prasak. Čovjek je probio vrata podruma. S posljednjim naporom povukla sam noge kroz prozor i tiho ga zatvorila za sobom. Dok sam pomagala Georgiju i Kate da izađu iz prozorskog okvira, čula sam posljednji očajni vrisak čovjeka, prigušen kroz staklo. Zašto se skrivaš od njega? Zima! Viknuo je Georgie dok sam ga vodila, bosonogog kroz snijegom prekriven travnjak. U panici sam ga utišala, ali nije pomoglo. I on i Kate sada su glasno plakali. Moja jedina nada bila je odvesti ih što dalje od kuće. Čula sam udaljeni prasak iznutra i ubrzala korak. Noge su mi utrnule dok sam trčala kroz dvorište do pločnika, gotovo vukući Georgija za ruku. Svjetlo u kupaonici ostalo je upaljeno, rekao je molečivo. Bio je obsesivan u vezi s gašenjem svjetala i elektronike prije nego što napustimo prostoriju i bio je u pravu. U žurbi smo ostavili upaljeno svjetlo. Ignorirala sam ga i brzo smo hodali za leđenim pločnikom, gazeći po oštrim kamenčićima i granama, ne razmišljajući o boli. Adrenalin mi je strujao venama. Nisam znala kamo idemo, ali znala sam odakle bježimo. Snijeg je sada padao mnogo jače. Već sam vidjela kako se gomila na Kejtinoj glavi. Njezin nos bio je crven i pun sekreta. Trebala sam je skloniti unutra, ali kamo? Pogledala sam naprijed i ugledala svjetlo u daljini. Kuća Garlandovih. Cijeli život sam možda progovorila 6 riječi s gospodinom i gospođom Garland, ali to nam je bila jedina opcija. Tamo ćemo potražiti utočište. Moja kuća sada je bila iza ugla i izvan vidokruga, ali nisam usporila sve dok Georgie nije posrnuo i pao u tamnu lokvu. Hej! Povikao je ogorčeno, pogledavši unazad prema prepreci. U svjetlu udaljene ulične lampe mogla sam vidjeti da je Georgie pao u krv. Mrtav čovjek ležao je licem prema gore i otvorenih očiju na pločniku. Snijeg ga je gotovo prekrio i bio je gotovo nevidljiv dok Georgijeva stopala nisu pogodila njegov trbuh. Sjetila sam se tamne mrlje koju sam vidjela na nožu našeg uljeza. Hajde! Molila sam, odvrativši pogled od strašnog prizora dok sam podizala Georgija na noge. Trčali smo još možda minutu i konačno stigli do ulaznih vrata Garlandovih. Prozori u njihovom domu bili su otvoreni i vatra je veselo pucketala. Gospodin i gospođa Garland sjedili su, ispijajući čaj u udobnim foteljama. Silovito sam pokucala na vrata. Otvorili su ih zajedno, sa izrazom potpunog zaprepaštenja na licima. Predala sam Kate gospođi Garland i slomila se u suzama. Policija je stigla u moj dom 15 minuta kasnije i uhitila čovjeka, onesviještenog.
Pronašli su ga sa frakturom lubanje, mnogim dubokim posjekotinama od stakla iz Kejtine sobe, crijevima koja su djelomično virila iz rane na trbuhu. Poskliznuo se dok je pokušavao izaći tamo gdje smo mi pobjegli. Udario glavom i onesvijestio se. Navodno je priznao pod ispitivanjem da je bio član čudnog kulta koji, koliko se zna, ni ne postoji. Tvrdio je da je sudjelovao u ritualu koji je zahtijevao žrtvovanje čiste duše, a moj autistični brat bio je njegova meta te noći. Moji roditelji mi nisu otkrili sve detalje onoga što se dogodilo nakon te noći, ali koliko znam, naš uljez sada trune u zatvoru. Čovjek kojeg je ubio, čovjek na pločniku, bio je prijatelj mog oca koji je živio 2 ulice dalje. Nazvao je svoju suprugu na mobitel nedugo prije nego što je umro, obavještavajući je o sumnjivom muškarcu u crnom koji je šetao po susjedstvu. Moji roditelji su se vratili iz izlaska i zatekli policiju kako preplavljuje ulicu, a njihov dom bio je pretvoren u mjesto zločina. Moj otac je našao drugi posao, a preselili smo se u Salt Lake City samo 2 tjedna kasnije. Kate je sada razmažena srednjoškolka. Što se mene tiče, savršena je. Georgie, sada 21-godišnjak, nije se nimalo promijenio, ali izgubi kontrolu kad netko kuca na prozor. Što se mene tiče, sada sam ovisnica o adrenalinu. Penjem se po planinama s uskim stazama i strmim grebenima. Ronim po špiljama u mjestima gdje ne bi trebala. Sve, mislim, u pokušaju da ponovo osjetim onaj strah koji me proganja od te davne snježne noći. Ali ništa ne djeluje. Najbliže sam kad sam sama, u svojoj sobi, usred noći. Kad čitam vaše najgore priče o vašim najgorim vremenima i stvarima koje vas progone u snovima. Tada, i samo tada, strah se zaista vraća.